vršilac dužnosti načelnika gradskog odeljenja za poljoprivredu i ruralni razvoj Danijel Legić je rekao da će isplaćena šteta iznositi od 8 do 10% ukupno procijenjene štete na parcelama od pola hektara i više površine. Gradonačelnik Dalibor Pavlović je odobrio određena sredstva. Nakon toga odjeljenje za poljoprivredu i ruralni razvoj je formiralo komisije. Obišle su sve oštećene i donijelo odluku o isplati šteta. Poljoprivredni proizvođači su već dobili rješenja o isplati sredstava. Da podsjetim, radi se o nekom iznosu od 70.000 maraka koje je gradonačelnik odobrio. To su sredstva koja su u datom momentu i s obzirom na ovakav budžet kakav je jedino moguće za isplatiti. Poljoprivredni proizvođači već su dobili rješenja o isplati sredstava i odjeljenje za finansije vrši isplatu, te da je riječ o iznosu od 70.000 maraka i to su sredstva koje su u datim uslovima bila jedino moguća za isplatiti. Podsjećam da nadležno ministarstvo, odnosno Ministarstvo za poljoprivredu, plaća 50% sufinansira premiju, odnosno osiguranje voćnjaka. S tim u vezi, evo ja s ovog mjesta mogu da obećam da će i odjeljenje da to podrži sa nekih 20 do 30%, naravno zavisno od mogućnosti, i da će sljedeće godine i svih narednih godina poljoprivredni proizvođači moći da svoje zasade osiguraju za samo nekih 20-30% vrijednosti premije osiguranja. Ovo je posljednji put da se šteta isplaćuje na ovakav način. Budućnost je osiguranju usjeva, uz podsjećanje da nadležno ministarstvo za poljoprivredu sa 50% sufinansira premiju, odnosno osiguranje voćnjaka, a odjeljenje će to podržati sa nekih 20 do 30%, zavisno od mogućnosti i narednih godina. Poljoprivredni proizvođači moći će da svoje zasade osiguraju sa nekih 20 do 30% od ukupne vrijednosti premije osiguranja.